pa i vojnicima i civilima, jer posle završetka drugog svjetskog rata svaki vojnik koji je razoružan, predao je, se može shvatati civilom. Bez suda i sudišta pobiti ljude, složit će se da nije u skladu sa ženevskim konvencijama i Božjim i narodom i ljudskim zakonima. Da, ne, slažem se, samo pitam ovaj dio hrvatske vojnice, to je ta negativna konotacija, to nije bila hrvatska vojska, vojska NDH. To vi mislite tako, bila je i Hrvatska i NDH, to su bili Hrvati koliko ja znam. Nisu bili, ne znam otkud. Hrvatska vojska. A kako bi vi nazvali? Znači vojska NDH se povlačila i slažem se s vama, pobijena bez suda. Samo što je to, kad se stavi hrvatska vojska, onda daje konotaciju kod je to hrvatska vojska. Hrvatska vojska je bila u Domovinskom ratu. Ja ne znam kako vi zovete tu vojsku. Kako bi je nazvali? Ako je moj ujak bio u toj vojci, kako ja mogu nazvati, sibirski vojnik ili kako, srbijska vojska, Hrvatska. Znači, vama nije sporno to što je... Nije, meni nije sporno. Je, pa ćete vi napraviti da bude kao što... Mi ćemo napraviti kao što traži austrijski zakon i austrijski zakon, da uskladimo sa njemačkim prevodom. Ali ove teme dajte, molim vas, na ovoj... akademiji memorativnoj u kojoj će biti 25. ćemo raspravljati o tim povijesnim terminima i stavovima i mišljenjima i tako dalje. Kada se očekuje polaganje vijenaca ovo 13. Prije mise. Će biti nekih izjava ili nešto? Pa bit ću gore i ja, bit ću veleposlanik u Austriji. Kako